Unatoč vladinom povećanju trošarina na duhanske proizvode, TDR neće mijenjati cijene 3 vrste svojih cigareta. Ronhilla, kojeg puši svaki treći pušač u Hrvatskoj, te Benstona i MC-a, dok će ostale poskupjeti za 1 kunu, najavio je predsjednik uprave rovinjskog poduzeća Davor Tomašković. TDR će s obzirom na gospodarsku krizu preuzeti dio tereta povećanih trošarina na sebe. On će potrošačima svakog cjenovnog segmenta, srednjeg, value for money i najnižeg, u kojima TDR ima portfolio, ponuditi jedan brend po istoj cijeni. I kao što sam rekao, najprodavaniji brend u Hrvatskoj, Ronhill, zadržat će svoju cijenu od 18 kuna. Bez viših cijena cigareta prihodi TDR-a u 2010. bi pali za 100 milijuna kuna, pa je poskupljenje bilo nužno za nastavak uspješnog poslovanja. Tako će u listopadu za 1 kunu poskupjeti Avantgarde, Ronhill Slims, Walter Wolf, Filter 160, Largo, York Columbo i York Soft. Ako uzmemo cijenu najprodavanije cigarete na 18 kuna, onda je danas proizvođaču ostajalo oko 5,6 kuna, a sve ostalo išlo državi. Kroz PDV i kroz 9 kuna trošarine. Sa ovim povećanjem, uz povećanje cijene od 1 kune na 19 kuna, kao što vidite, povećanje cijene od 5,6%, unatoč tom povećanju, proizvođaču i trgovini ostaje 1% manje prihoda. Tomašković je upozorio da će promjenama trošarina izgubiti svi, potrošači, proizvođači, trgovina i država, a dobiti preprodavači cigareta. Promijeni se udjel nelegalnog tržišta koji sa nekih 45 skoči na 65 milijuna kutijica u godini dana. To znači da će se nelegalno tržište povećati za oko 20 milijuna kutijica. Ovo je 4. promjena sustava trošarina u posljednje 2 godine, a novom promjenom Hrvatska je povećala trošarine iznad ovogodišnjih zahtjeva Europske unije za njene članice. U tom su razdoblju trošarine porasle za 56%, pa su u Hrvatskoj one 3 puta veće nego u zemljama u regiji. Na primjeru svog našeg godišnjeg prometa, kretanje prihoda, ako usporedimo 2010. sa sadašnjim trošarinama i 2010. sa novim trošarinama, onda je gubitak TDR-a i trgovine oko 130 milijuna kuna, kad ne bi bilo pomjeranja cijena. Znači, bilo bi praktično nemoguće da TDR izdrži nepomjeranje cijena koje ste čuli, neki sugeriraju da to TDR može pokriti svoje marže. S novim povećanjem proporcionalnog dijela trošarina s 30 na 33% maloprodajne cijene, vlada kani u zadnja 3 mjeseca dobiti 60 milijuna kuna u državni proračun. Praktično će se prihod na tržištu spustiti nazad na nivo iz 2008. Što znači za 150 milijuna kuna manje će na tržištu biti prodano cigareta u odnosu na prošlu godinu. Istovremeno će proizvođači izgubiti oko 130 milijuna kuna i trgovina oko 44. Država će imati minorni, odnosno nikakav financijski benefit od cijelog ovog povećanja trošarina. Duhansko tržište jedva se oporavilo nakon poskupljenja 2009. i 10% pada. Nakon što se ove godine počelo oporavljati rastom od 5%, država je uvela nova opterećenja s kojima će ponovno slijediti pad legalne potrošnje cigareta.